Poštovani gledatelji, 18 sati i 30 minuta, vrijeme je za dnevnik Plave Vinkovačke. Evo što danas ima. Na današnji dan u 5 sati ujutro započela velika, poslije će se pokazati i veličanstvena vojno-redarstvena akcija Oluja. Trajala je do 7. kolovoza i oslobodila 10.000 četvornih kilometara okupiranog hrvatskog teritorija. U dnevniku donosimo priču o djevojkama koje su pokrenule Facebook grupu Pomoć Vukovarsko-srijemskoj županiji. Nakon nevremena povezale su volontere i korisnike i pomogle mnogima. I ta grupa je funkcionirala na način da osobe koje traže pomoć jednostavno se direktno povežu sa osobama koje nude pomoć. 24 sata smo bile dostupne. Moj mobitel, vjerujem i mobitel djevojaka koje su bile u grupi, je danonoćno zvonio. Što poruka, što poziva. O slučaju Vinkovčanke Ivane Šimunić, koja je zračnom puškom prije 2 dana ubijen pas u Dugoj ulici, danas se oglasila i policijska uprava. Navode da provode kriminalističko istraživanje u cilju pronalaska počinitelja. Na današnji dan u 5 sati ujutro započela je velika, a poslije će se pokazati i veličanstvena vojno-redarstvena akcija Oluja, kojoj je cilj bio osloboditi okupirani hrvatski teritorij. Do večernjih sati oslobođen je Sveti Rok i hrvatske snage našle su se na domak Knina, koji je oslobođen sljedećega dana 5. kolovoza. Upravo 5. kolovoza, točno u podne, na Kninskoj se tvrđavi zavijorila 20-metarska hrvatska zastava. Akcija je završila 7. kolovoza. U Oluji su stradala 242 branitelja, 2 ih je nestalo, a 1100 ih je ranjeno. Središnja svečanost obilježavanja Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja te 28. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja održat će se sutra u Kninu. Organizaciju programa potpisuje Ministarstvo hrvatskih branitelja i unutarnjih poslova te grad Knin. Sve počinje tradicionalnom budnicom ulicama grada, a potom je predviđeno odavanje počasti polaganjem vijenaca kod spomenika hrvatske pobjede Oluja 95 na središnjem Kninskom trgu. Iako je prvotno predviđeno da se središnja svečanost ove godine održi na stadionu NK Dinara, zbog najavljenih vremenskih neprilika program će se ipak održati na natkrivenom trgu doktora Ante Starčevića. Predviđena su prigodna obraćanja uz glazbene izvedbe klape Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj i policijske klape Sveti Mihovil, a u sklopu letačkog programa planiran je prelet MIG-ova te vojnih i policijskih helikoptera, kao i nastup akrobatske grupe Krila Oluje. Podizanje hrvatske zastave na Kninskoj tvrđavi pratit će se putem video zida, a predviđeno je da zastavu podižu predstavnici hrvatskih branitelja i stradalnika Domovinskog rata, njih 12, u nazočnosti počasnog postroja MUP-a i pripadnika počasno-zaštitne bojne oružanih snaga. Potpredsjednik Vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved uputio je danas čestitku hrvatskim braniteljima te obiteljima poginulih, nestalih i umrlih branitelja u povodu Dana pobjede i domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja i 28. obljetnice vojno-redarstvene akcije Oluja. Hrvatska zahvaljuje svim svojim braniteljima koji su bili spremni na najveću žrtvu za našu slobodu i neovisnost, napisao je u čestitki Medved, dodajući da na temeljima te žrtve danas živimo u Hrvatskoj i za Hrvatsku. Ministar je naglasio da je hrvatski narod u Domovinskom ratu pokazao hrabrost i odlučnost da sam odlučuje o svojoj sudbini i da je spreman obraniti i osloboditi svoju domovinu, pa i umrijeti da bi Hrvatska živjela. Našoj generaciji pripala je povijesna uloga ostvariti težnju hrvatskog naroda o samostalnoj državi, što smo pod vodstvom prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana i uspjeli, rekao je ministar, dodavši da su ih domoljublje i snaga zajedništva vodili do konačne pobjede, čija je kruna vojno-redarstvena operacija Oluja.
organizirale su se u trenutku. Volontiranje im nije nepoznanica, a humanost im je vodilja i znaju što znači kada čovjeku u nevolji pružiš ruku. S tim ciljem na Facebooku su pokrenule grupu Pomoć Vukovarsko-srijemskoj županiji nakon nevremena. Povezale su ljude, pomogle starijima i nemoćnima. U samo nekoliko dana u grupi se okupilo oko 3000 članova. One se zovu Larisa, Dajana, Kristina i Ivona, a ovo je njihova priča. Svjesna da su društvene mreže najprotočniji komunikacijski kanal, osnovale su ovu Facebook grupu. Mislim da smo, onako ću neskromno reći, napravile lavovski posao koji nas je u principu ispunio emotivno do te mjere da ćemo vjerojatno ovo pamtiti cijelog života. Jer su pomogle onima koji su vapili za pomoći, povezali ljude. Najviše u grupi je tražilo se crijepovi koji su bili stariji tipovi koje sad nema na tržištu, zato što su to neki stari modeli koji su ljudi imali većinom na svojim krovovima. Rekla sam baš Dajani da ćemo nakon ovoga biti spremni za građevinu. Naučili smo da se veterlasna radi po mjeri, da neke stvari koje smo tražili, mislim da smo uspjeli donekle zadovoljiti svaki zahtjev koji je bio u grupi. Što jeste bio osnovni cilj njezinog osnivanja. Ta grupa je funkcionirala na način da osobe koje traže pomoć jednostavno se direktno povežu sa osobama koje nude pomoć. 24 sata smo bile dostupne. Moj mobitel, vjerujem i mobitel djevojaka koje su bile u grupi, je danonoćno zvonio. Što poruka, što poziva. Da li dosta, recimo, ljudi koji imalo kod sebe te neke stare tipova crijepa materijal koji im ne treba su donirali besplatno, znači bili su susretljivi, čak su i prijevoz nudili i ljudi su uspjeli, ajmo reći prije te druge oluje koja je također napravila dosta štete, uspjeli su se donekle sanirati. Povezale su ove dvije otočanke zajedno s druge dvije administratorice grupe Dobrotu hrvatskog čovjeka. Jedni su donirali, drugi su pak došli u ispomoć svjesni da nedostaje ruku jer gotovo da nije bilo krova ili zgrade koja nije bila oštećena. Došli su i neki 70-ak ljudi iz Zagreba. Dolazili su iz Splita, iz Petrinje, isto tako, baš sam bilo, posebno mi je bilo drago kad su napisali da je Slavonija stajala uz njih za vrijeme potresa. Na isti način su htjeli vratiti i nama. Imamo jedan lijep primjer da je gospodin napisao grupu, ne znamo nikako, odjednom samo ja iz Splita sutra krećem, ne mogu na krov, ali cijelo vrijeme mogu razvoziti po cijeloj županiji. Imali smo komunikaciju sa Hrvatskim autocestama i stožerom civilne zaštite i ovim putem im stvarno hvala. Uspjeli smo da volonteri koji dolaze iz Zagreba ne plaćaju autocestu, što je recimo u tom trenutku puno značilo. Larisa i Dana bile su, kako kažu, oči i uši volonterima jer ne poznaju teren, a valjalo se odazvati brojnim pozivima. I te ekipe koje su dolazile smo i slali na te područja koja su bili zapravo najpogođenija. Nastojali su pomoći svima, ali posebice starijima i nemoćnima, onima koji žive sami, kao što je bio slučaj s jednom bakom, koja nije znala da su dobri ljudi uputili poziv u grupu da joj se sanira krov, odazvao se jedan od volontera. I onda smo dobili nakon nekih 3 sata sliku njega na krovu gdje napisao, evo spustio sam se, sve u redu, baki saniran krov, baka je sretna, ono, dala mi je blagoslov, to je biti možda čak najljepše u toj cijeloj priči. Najviše smo se bazirali, kako je Dajana rekla, na starije i nemoćne osobe koje nisu imale u tom trenu nikoga da im sanira krovište ili pak očisti dvorište. Javljalo se puno volontera koji su rekli, ok, ja ne mogu na krov, ali mogu nešto drugo. Takve ekipe smo slali na raščišavanje dvorišta starijim osobama koje nisu sposobne pokupiti crijepove, utovariti šut ili pak izrezati grane i iznijeti van na cestu. Brojni su primjeri i svaki za sebe poseban i human bez potrebe za isticanje, već i jedino i samo utemeljen na pomoći koja je doista bila potrebna i dobro je došla unatoč institucijama koje su također radile svoj posao. Vjerojatno ćemo nekad, kad se grupa bude gasila, moći napraviti analitiku i točnu statistiku koliko je zaprimljeno, koliko smo uspjeli riješiti. Sva sreća, jako malo je sada već osoba koje traže pomoć. Tu i tamo bude nešto već u materijalu. Ali da, namjeravamo ostati otvoreni dokle god budemo mogli. Do onoga trenutka kada svi zahtjevi budu ispunjeni i pružena pomoć onima koji su je zatražili. Prvi puta su ovako istupile u javnosti, a imale su poziva i sve su ih redom odbili.
zato što smatramo da ako ćemo već pomoći nekome, pomoćemo skrušeno. Ne treba nam ni hvala, ni ništa. Nama je najveći blagoslov kad vidimo one oči jedne starice koja vam kaže neka vam Bog da sve ono što si u životu zamislite i hvala vam do neba. I kad vidite da možete pomoći nekom, mislim da je to najveća osobna satisfakcija. Kao što je lijepo znati da u našem okružju žive ovakve osobe koje su zasigurno ponos Hrvatske. O slučaju Vinkovčanke Ivane Šimunić, kojoj je zračnom puškom prije 2 dana ubijen pas u Dugoj ulici, danas se oglasila i policijska uprava Vukovarsko-Srijemska. Navode da je 25-godišnjakinja prijavila policiji da joj je 2. kolovoza nepoznati počinitelj zračnom puškom ustrijelio psa te da zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela, ubijanje ili mučenje životinja, policija provodi kriminalističko istraživanje u cilju pronalaska počinitelja. Podsjetimo, portalu Vinkulja.hr ova Vinkovčanka ispričala je da je njezin pas Pepi navedenog dana pobjegao iz dvorišta. Vlasnici su odmah krenuli za njim i nakon par minuta vidjeli ga kako trči prema kući. No u tom trenutku netko ga je ustrijelio zračnom puškom, a od zadobivene rane i unutarnjeg krvarenja pas je nažalost uginuo u veterinarskoj ambulanti u Vukovaru. Osnažiti i unaprijediti radni potencijal teže zapošljivih žena i žena s nižom razinom obrazovanja bio je tek jedan od mnogih ciljeva programa Zaželi na području općine Tompojevci. 18 zaposlenih žena u okviru projekta pružalo je pomoć i podršku za 120 krajnjih korisnika u svih 5 naselja. A koliko je značajan ovaj socijalni projekt na ovome dijelu Vukovarsko-Srijemske županije, svjedoči činjenica o tek 1125 stanovnika u 5 sela, od kojih 80% njih živi u starom i samačkom kućanstvu. Zaposlenjem u jednom od najvećih nacionalnih socijalnih programa Katica Potočki iz Mikluševaca uspjela je prikupiti godine radnog staža, zahvaljujući kojima odlazi u zasluženu mirovinu. Lijepo mi je bilo na poslu i bilo nam je super predivno sa bakama i eto, falilo mi je par godina za mirovinu. I to sam sad zaslužila i odradila svoje i to je to. I što ćete raditi u mirovini? Svašta. Prvo ću čuvat praunuka, onda dalje. Katica u mirovinu, a Marija Romić iz Tompojevaca gaji nadu u nastavak ovoga programa jer predugo je, kaže, bila nezaposlena. Kad nisi zaposlena, onda kao da si prazna, da ne znaš kuće šta ćeš ovako, ono, kod kuće jesi, ali nije to to. Ako kad si ti zaposlena, onda imaš neku obavezu. Treća faza programa Zaželi iznjedrila je zaposlenje ukupno 18 žena s područja općine Tompojevci, koje su u svih 5 sela, Berak, Bokšić, Čakovci, Mikluševci i Tompojevci, pružale pomoć i skrb za 120 krajnjih korisnika. Sa uslugom sam bio do kraja zadovoljan, ali nisam bio zadovoljan sa mojom, tako rekao, s gazdaricom se svađa. Ja bi tio da ona malo odmara, a nemoj čeka mate, čekaj dok ovo srednim pa onda. Ovaj projekt njima zaista mnogo znači. Prvo, jer većina ne može doći do grada. Mi samim time njima donosimo lijekove, naručujemo ih kod doktorice na određene preglede. To naše žene obavljaju, voditeljica i ja odlazimo po lijekove, dijelimo našim ženama, one raznose korisnicima, brinu se i o njihovoj higijeni. Sve ovo pa i više od toga podcrtano je u Tompojevcima na završnoj konferenciji projekta. Dodatno su istaknuti glavni ciljevi, među kojima je osnaženje i unapređenje radnog potencijala, teže zapošljivih žena i žena s nižom razinom obrazovanja, zapošljavanjem u lokalnoj zajednici, k tomu i povećanje kvalitete života krajnjih korisnika ovoga projekta. U našoj općini je više od 70% staračkog domaćinstva, većinom su to samci, odnosno ili dvoje u kućanstvu kojima je potrebna, prijeko potrebna pomoć, tako da je ovaj projekt iznimno važan za naše starije i nemoćne osobe. Vrijednost projekta je 117.500 eura, sufinanciran 15% iz državnog proračuna te 85% iz učinkovitih potencijala. Nositelj projekta
projekta je općina Tompojevci, a partneri su Hrvatski zavod za socijalni rad Vukovar i Hrvatski zavod za zapošljavanje područni ured Vukovar. U ovoj posljednjoj fazi projekta Zaželi na razini našeg područnog ureda bilo je aktivirano praktički i podneseno 17 projekata Zaželi i kroz te projekte zaposleno je bilo 369 žena. To je nekih 12% više od one prethodne faze i 51% više od one faze Zaželi prve faze. Moram naglasiti da su i same žene iz projekta Zaželi bile od velike pomoći nama i prilikom ove oluje, posjećujući te stare nemoćne, pomažući im u otklanjanju bar onoga materijala koji im je bio na samim ulaznim vratima. Imamo najave da će se od 11. rujna moći podnositi novi aplikacije za i prijave za taj projekt. Trenutno u ove zadnje tri faze preko 1185 projekata je bilo, za nekih 22.500 žena je bilo zaposleno i za preko 130.000 korisnika. Nova projektna faza nosit će naziv Zaželi prevencija institucionalizacije. Za nju će, kažu sa Zavoda za zapošljavanje, biti alocirano gotovo 100 milijuna eura. Dio financijskog kolača zasigurno će doći i u ovu općinu, jer dosadašnja iskustva su pokazala da je ova zemlja i ova sredina satkana od starog stanovništva koje mahom ne želi ili ne može biti dijelom institucije, već ostatak života provesti u udobnosti vlastitog doma i po mogućnosti računati na ispruženu ruku pomoći. Povodom obilježavanja Svjetskog dana dojenja sutra s početkom u 16 sati u udruzi Agape u Vinkovcima bit će održana radionica naziva Dojenje, podrška i pomoć zaposlenim majkama, a na kojoj svi polaznici mogu ponešto naučiti. Prijaviti se mogu sve majke dojilje, sve one koje žele dojiti, ali i muškarci koji će doći kao pratnja svojim partnericama. Vrata Vinkovačke udruge za informiranje i podršku budućim majkama Agape otvorena su već petu godinu s ciljem informiranja i podrške budućim majkama. Ova udruga pokrenuta je na inicijativu primalje Gordane Kucljak i prvostupnice primaljstva Marijane Mateelo, nakon što su shvatile kako veliki broj žena ne dobije primjerenu pomoć tijekom trudnoće, ali i nakon poroda. Odlučile su svoje znanje i vrijeme posvetiti pripremi žena za trudnoću, tijekom trudnoće, ali i nakon poroda kroz različite edukativne radionice. Samim tim početkom vidite da je nekakav strah u njihovim očima. Razlika između žene koja je prošla edukaciju, koja je prošla radionice i koja nije, možda ja najbolje vidim to zato što ih dočekam na vratima radionice. Kad na vratima radionice vidite ženu koja je prošla, znači ovaj tečaj ovdje, radionicu, ona je sa osmijehom došla jer vas je vidjela tamo, ima poznatu osobu i ona jednostavno nema straha. I to je osoba, to je lice koje ona već pozna i s kojim se ona upoznala. Zato bi bilo jako dobro da svaka primalja, u stvari svaka rodilja, svaka trudnica upozna svoju primalju prije nego što dođe u radionicu. I tako si stvaraju idealne uvjete u kojima će po prvi puta čuti plač svog djeteta, ističe predsjednica udruge. Nije riječ samo o prvorotkinjama. Žene se vraćaju i dolaze bez obzira koja po redu trudnoća je u pitanju, ali i nakon poroda. Najčešće, govori Kucljak, tako malo treba kako bi se otklonile nedoumice i kako bi roditelji i dijete bili zadovoljni. Kako je interes za ovakvim pristupom sve veći, tako je i udruga Agape i ove godine dobila zeleno svjetlo za realizaciju projekta pod nazivom Podrška suvremenom roditeljstvu, koji potpisuje Središnji ured za demografiju i mlade. Nakon poroda, majke se susreću sa sljedećim izazovom – dojenje. Ove godine Svjetski tjedan dojenja obilježava se uz slogan Omogućavanje dojenja, činimo razliku za zaposlene roditelje. Naime, izazovi na radnom mjestu i dalje su na globalnoj razini najčešći razlog zašto žene nikada ne doje ili prestanu dojiti ranije nego što je preporučeno.
I to je problem u našem društvu. Svakoj majci bi trebalo osigurati plaćeni dopust kad ona doji, da može otići kući, na svakom mjestu da ona može dojiti. Evo, tu bi društvo trebalo malo više napraviti nešto za svaku majku da joj se može omogućiti. Znači da financijski nije ovisno o tome da se ona mora vratiti na posao, da ona može otići s posla i da može otići dojiti svoje dijete. Kako bi poticali što je moguće dulje trajanje dojenja, te isključivo dojenje u prvih 6 mjeseci djetetova života, kroz ovogodišnji svjetski tjedan dojenja prikazat će se utjecaj plaćenog dopusta, podrške na radnom mjestu i novonastalih normi roditeljstva na dojenje kroz prizmu samih roditelja. A sve u svrhu poboljšanja zdravlja djece i žena, jer struka kaže dojenje je najzdraviji, najprirodniji i najekonomičniji način prehrane djeteta. Najposebnija dobrobit dojenja je emocionalna povezanost majke i djeteta. Savjetovala bi svakoj majci da krene sa dojenjem već u rađonici u kojoj počinjemo zlatni sat dojenja i da doje svoje dijete. Jer dojenjem se povećava veza između majke i djeteta, a ono povoljno utječe i na psihičku stabilnost majke. Kod djece pak potiče razvoj imunološkog sustava, smanjuje učestalost infekcija i rizik od nastanka alergija. U tom zlatnom satu, ako je to dijete tako jako lijepo prihvatilo prsa, da će ta majka sigurno nastaviti dojiti. Ne ide uvijek sve lako, iskrena je Kucljak. Prekidanje dojenja najčešće se događa u prvom tjednu nakon poroda, kada dijete još ne povlači mlijeko dovoljno snažno, a majka je iscrpljena i umorna. Primalja Kucljak savjetuje, ne sramite se pitati i tražiti pomoć. Nekad majke ne mogu zaista dojiti, oni imaju nekakvih poteškoća, problema i one se osjećaju manje vrijedne. Majka, ako ne može dojiti, ni ništa manje vrijedna nego druga majka koja to može. Jer ona sigurno to ne želi da ne doji, nego jednostavno, evo iz nekih zdravstvenih razloga, ona to ne može. Zato je naš tim tu, istaknula je ova primalja koja ima savjet i poruku za sve mlade majke. Nemojte odustajati od dojenja jer ono je najzdraviji način prehrane za dijete, poručila je Kucljak. I stigli smo do kraja, podsjećamo još na vijesti koje su obilježile dan. Na današnji dan u 5 sati ujutro započela velika, poslije će se pokazati i veličanstvena vojno-redarstvena akcija Oluja. Trajala je do 7. kolovoza i oslobodila 10.000 četvornih kilometara okupiranog hrvatskog teritorija. U Dnevniku donosimo priču o djevojkama koje su pokrenule Facebook grupu Pomoć Vukovarsko-srijemskoj županiji. Nakon nevremena povezale su volontere i korisnike i pomogle mnogima. I ta grupa je funkcionirala na način da osobe koje traže pomoć jednostavno se direktno povežu sa osobama koje nude pomoć. 24 sata smo bile dostupne. Moj mobitel, vjerujem i mobitel djevojaka koje su bile u grupi je danonoćno zvonio. Što poruka, što poziva. O slučaju Vinkovčanke Ivane Šimunić, kojoj je zračnom puškom prije 2 dana ubijen pas u Dugoj ulici, danas se oglasila i policijska uprava, navode da provode kriminalističko istraživanje u cilju pronalaska počinitelja. Poštovani gledatelji, Dnevnik je gotov. Hvala vam za pozornost i ugodan početak vikenda. Doviđenja.